Jučer skupila sve ljekare na jezeru i pitala sam ko je od vas spreman da preuzme ovu djevojčicu u budućnosti da liječi? Niko. Evo, svi su vam pedijatri prisutni. Ja ih pitam sad pred ovim mikrofonima. Ko je spreman da preuzme ovu djevojčicu dalje na liječi kad dobijemo lijekove? Neka se javi neko...